Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Gledate učionicu Kanalari. 62 godine duga je tradicija obrazovne ustanove koja je danas Fakultet za menadžment u turizmu i ugostiteljstvu, a dugi je niz godina bila i poznata pod nazivom Hotelijerski fakultet. Jedna je to sveučilišna ustanova u Republici Hrvatskoj koja je u potpunosti usmjerena na edukaciju kadrova u turizmu i ugostiteljstvu. Kako oni to čine i koliko su u tome uspješni, otkrit će nam moj večerašnji gost iz fakulteta. To su Sandra Janković, dekanica Fakulteta za menadžment u turizmu i ugostiteljstvu Sveučilišta u Rijeci. Dobar vam večer. Dobar večer, srdačan pozdrav vama i srdačan pozdrav svim gledateljima kanala RIP. S nama je večeras i Luka Vrančić, predsjednik studentskog zbora fakulteta. Dobar večer. Dobar večer, poštovanje. Hvala vam što ste zvali ovdje. I s nama je Marinela Krstinić-Nižić, prodekanica za razvoj na Fakultetu za menadžment u turizmu i ugostiteljstvu. Dobro večer, hvala na pozivu i pozdrav svim gledateljima. Evo, znamo da je akademska godina, u stvari još nije ni došla blizu svoje polovice. Ova kalendarska je na izmaku, nekako je uobičajeno evo, vrijeme ovog godine kada rezimiramo postignuća, kada promišljamo možda onim budućim projektima koji su pred nama. Evo, to je razlog zbog čega smo vas pozvali u našu učionicu. Zbilja, niste nam dugo bili u gostima. Evo, prilika je to da se možda evo, još jednom i podsjetimo što to fakultet nudi i koji mu je u stvari značaj. Evo, još jednom hvala što ste nas pozvali danas u studio. Da, imamo dugu tradiciju i jako smo ponosni na tu tradiciju. Preko 60 godina obrazovanja u području turizma i ugostiteljstva u Opatiji. Sam naš fakultet ima nešto kraću, manji broj godina od osnutka. No, međutim, ono što zapravo, ono što smo mi posebno ponosni, da smo uvijek imali studente iz cijele Hrvatske i dan danas još uvijek pokrivamo uistinu vrlo široko područje. Naravno da smo u proteklim godinama, evo posebno u ovoj godini, okrenuli se i granicama izvan Hrvatske i pomalo se okrećemo zapravo i stranim studentima. Već dugi niz godina mi imamo strane studente na fakultetu koji dolaze kroz Erasmus i kroz CEPUS program, no međutim sad smo evo, ove godine po prvi puta u listopadu krenuli sa studijem na engleskom jeziku, gdje nam je nekako više targetna skupina studenti uistinu izvan Hrvatske i tu se nadamo da ćemo u budućnosti i bilježiti lagani i porast broja studenata upravo kroz taj studijski program. Nama broj studenata, evo ga, već dugi niz godina ne opada, broj redovnih studenata nam je konstantan. Prepoznati smo uistinu u velikom broju srednjih škola u Hrvatskoj, kao što sam rekla već sada, i izvan Hrvatske. A ono što je neka naša posebnost, ja bih rekla i po čemu smo uistinu uvijek bili posebni i specifični, je naša jako dobra suradnja sa gospodarstvom. Surađujemo sa svim velikim hotelskim kompanijama i u Hrvatskoj i izvan nje, sa turističkim zajednicama, turističkim agencijama, gdje pokušavamo zapravo konstantno osluškivati njihove potrebe i prilagođavati sve naše studijske programe i zapravo trudimo se što bolje pripremiti naše studente za tržište rada. Osim studijskog programa poslovne ekonomije u turizmu i ugostiteljstvu, koji ima dva smjera, to je hotelski i turistički menadžment, također nudimo i studijski program menadžment održivog razvoja na razini preddiplomskog studija, a onda na razini diplomskog studija imamo studij marketing u turizmu, menadžment u turizmu, menadžment u hotelijerstvu i održivi razvoj turizma. Nešto što nam je također novo u 22. godini bio je online studij. Dakle, poučeni novim digitalnim rješenjima koje smo koristili za vrijeme COVID-a, vidjeli smo da zapravo nove generacije studenata sve više i više preferiraju razne digitalne alate tijekom učenja, tako da smo akreditirali jedan cijeli diplomski studijski program kao online studij i to je upravo namijenjeno upravo studentima koji nakon preddiplomskog studija dobiju posao. Naime, naša sva istraživanja pratimo što studenti rade, na koji način, kad nađu posao, na kojim pozicijama se zaposli. Zapravo smo vidjeli da nam se velik broj studenata već nakon preddiplomskog studija zaposli. Zadnji cijeli semestar kod nas je stručna praksa i na toj stručnoj praksi već njih poslodavci pomalo prepoznaju one najbolje, ponude im stalni posao i onda upravo ovakav jedan online diplomski studij nam se pokazao
kao jako dobar i evo to je neki smjer u kojem smo išli i kojem ćemo sigurno i u budućnosti razvijati kako bi se upravo prilagodili studentima koji rade. Evo, ja bih vas na trenutak prekinula i možda dala studentu riječ, evo da čujemo studentski glas. Evo Luka, kako ste vi zadovoljni uvjetima studiranja na vašem fakultetu? Apsolutno, apsolutno sam zadovoljan. Ono što krasi po meni ovaj fakultet je što konstantno imamo podršku ljudi tamo, imamo podršku profesora, cijelog tamo odjela i apsolutno konstantno imamo nekakve radionice i mogućnosti povećanja našeg znanja i informiranosti na teme održivosti, turizma, ugostiteljstva itd. Među kojima imamo jako, jako raznih i mi sami studenti radionica i organizacija, možda jedna od najzanimljivijih je Way for Tourism konferencija koja je nastala inicijativom studenata Fakulteta za menadžment u turizmu i ugostiteljstvu u Opatiji. Taj cilj da se to razvije je bio početan da nastanemo najveća konferencija studentska na temu turizma na ovome području i sada gađamo i na međunarodne. Apsolutno, sada idemo ka nekoj budućnosti, tako da mislim da će to biti jako zanimljivo. Već sada dobivamo jako puno pluseva i govora hvale od drugih predavača i sudionika koji su bili ove godine. Ona je nastala 2021. godine, znači to je bilo vrijeme korone, gdje smo imali malih problema sa svim pustim tim nekim ograničenjima, no sada idemo ka većim brojevima i nadam se da ćemo s time staviti još više ovaj fakultet na kartu svijeta kako je zaslužuje. Što biste rekli za svoje kolege, koliko su aktivni? Pa, apsolutno su aktivni. Sadašnje generacije s kojima ja surađujem, prošle i ove koje sada nadolaze i koje će nas zamijeniti, su jako, jako aktivni. Baš nedavno smo imali dosta velik odaziv ka razno raznim eventima. Imali smo sada za advent razne radionice poput izrade kuglica koje smo na kraju donirali domu za djecu Ivana Brlić Mažuranić u Lovranu. Onda smo imali božićni kviz koji je bio rađen izvan vremena nastave i odazvalo se preko 80 sudionika, što je jako, jako veliki plus. Tako da mislim da studenti apsolutno surađuju s nama, uključuju se, što je jako bitno. I mislim da nastavimo li ovako uz pomoć profesora i uprave za par generacija, ova imena koja slušamo na fakultetu bit će imena koja ćemo čuti u budućnosti na temu turizma, održivosti, ekonomije i razno raznih projekata i inovacija. To ne sumnjam. Evo, čuli smo od dekanice da studenti već tijekom studija počinju raditi. Koje ste vi godina? Jeste li evo već i vi u tom krugu ljudi? Pa da, ja sam treća godina menadžmenta održivog razvoja i redoviti sam student, tako da apsolutno uz moj studij je malo zeznuto raditi zato što radi količine posla, ali sam se okušao u tome i već sam radio sa nekim partnerima koji surađuju sa fakultetom. Po meni je to jako, jako hvaljen, vrijedan projekt koji imamo mi, što mi surađujemo sa njima i oni su jako, jako zadovoljni sa studentima i ja sam zadovoljan sa njima. Tako da okusio sam se u tome i jako puno ljudi je dalo pozitivan feedback što od studenta, što od poslodavaca za naše studente i mi za njih. Tako da izvedivo je apsolutno. Naravno, suradnja studenata i nastavnika je nešto što u stvari podrazumijeva, bez čega napretka nema. Vjerujem da su i brojni zajednički projekti koje fakultet provodi upravo sa studentima. Tako je. Evo, mi smo na sveučilištu u Rijeci. Svaka sastavnica ima svog povjerenika za održivi razvoj. Tako sam na našem fakultetu ja taj povjerenik. I u suradnji sa studentima izbilja i na njihovu inicijativu ostvarili smo razne projekte upravo kako bi ostvarili ovih 17 ciljeva održivog razvoja, što mi inače učimo samo u teoriji. E sad, kako bi cijeli taj diplomski studij pa i doktorski studij vezan uz održivi razvoj i uz održivi razvoj turizma,
kako bi to prenijeli u praksu i s nekakvim praktičnim primjerima i konkretnim projektima realizirali. Tako smo imali razno razne ideje, neke smo uspjeli realizirati, neke ne, pa smo ih prebacili za iduću godinu. Međutim, napravili smo recimo savjete za uštedu energije. Potičemo studente i zaposlenike da manje koriste automobil prilikom dolaska na posao. Ugradili smo senzore za očitovanje električne energije. I to prije cijele ove energetske krize koja nam se desila. Tako da možemo reći da smo u nekim stvarima i ispred vremena, odnosno pokušavamo sa studentima razmišljati par koraka unaprijed kako bi i oni bili spremni na tržište rada kada dođu, da budu spremni već donositi nekakve promjene. Mislim da su ovo i preduvjeti u stvari bili za dobivanje zelene zastave. Tako je. Naš eko odbor sastavljen od djelatnika fakulteta i studenata. Imali smo razne aktivnosti i sve te aktivnosti obilježavali smo i Dan planeta Zemlje i Dan vršnjačkog nasilja. Zatim smo obilježavali bioraznolikost vezano u Svjetski dan turizma, vezano i uz turizam i uz sve ove društveno, odgovorno poslovanje, uz i socijalnu, društvenu komponentu, ekonomsku, ali i ekološku. I sve te aktivnosti su na kraju rezultirale jednom nagradom za svih nas, da smo evo prva sastavnica Sveučilišta u Rijeci koja je dobila zelenu zastavu i ušli smo u tu fondaciju za environmental education, znači edukacija baš obrazovanja o održivom razvoju, ne nužno samo vezano za ekologiju. Tako da smo zbilja ponosni na tu zastavu. Ona nam je ispred pročelja fakulteta, ali ona nam je isto tako jedna odgovornost i obaveza da tim putem radimo i dalje i da prenosimo tu odgovornost među svima nama, kako među profesorima, nastavnicima, djelatnicima, tako i među studentima. No evo, to nije u stvari jedina nagrada. Nedavno je na vaš fakultet otišla i nagrada koju zaklada Sveučilišta u Rijeci dodjeljuje. Evo, to je bilo prije otprilike tjedan dana. Je, bilo je to. Prošli tjedan i jako smo ponosni na našeg kolegu profesora Marka Perića, koji je dobio u području društvenih znanosti nagradu za najboljeg znanstvenika u 2022. godini. Marko je inače i naš član uprave, također i prodekan za međunarodnu suradnju. Naime, pored naše nastavne djelatnosti, naravno da nam je znanost ništa manje važna i da zapravo znanstveni projekti, znanstveni istraživački rad je nešto po čemu smo mi također prepoznatljivi. Ponosni smo što imamo velik broj i međunarodnih znanstvenih projekata. Evo, u 2022. počeli smo i sa jednim Horizon projektom, također gdje smo članovi, nositelj tog projekta je Sveučilište u Tilburgu, gdje ćemo na području pojedinih destinacija u Istri zapravo istraživati plan tranzicije. Velik broj evropskih projekata također je trenutno u tijeku. Sad je inače vrijeme prijave novih projekata, pa intenzivno na tome radimo i u budućnosti se također veselimo novim projektima. Znanstveni projekti, sve učilišta, fakultetski, dakle u tom dijelu smo također vrlo, vrlo aktivni. Imamo i studentske znanstvene projekte svake godine, dakle omogućavamo i studentima da tijekom studija prijave znanstveni projekt, gdje onda uz mentorstvo pojedinih nastavnika oni također istražuju neko područje, neku temu koju onda kasnije mogu još obraditi u okviru svojih završnih i diplomskih radova. Ovo je možda prilika i da istaknemo i stručne studije koje su evo također vrlo važni za razvoj turizma i ugostiteljstva. I naravno programi cjeloživotnog učenja koji se provode. Naš studij, preddiplomski i diplomski, inače je ustrojen na sustavima, znači na temeljima sveučilišnih studija, no međutim mi smo svjesni da moramo dati značajan doprinos razvoju struke, tako da imamo čitavu paletu programa cjeloživotnog obrazovanja. Najduži program sa najdužom tradicijom je specijalist hrane i pića kojeg vodi naš profesor Slobodan Ivanović, zatim je tu program management camping resorta, također po koje smo već evo ga par godina prepoznatljivi, velik broj sudionika svake godine
sudjeluje na tom programu, to je menadžment hotelske prodaje, sad nam je u tijeku natječaj za menadžment hotelskog domaćinstva, dakle sve pojedine segmente u hoteljerstvu također kroz programe cjeloživotnog obrazovanja pokrivamo, tečajevi stranih jezika isto tako, što za studente, što za iznajmljivače. Trenutno je projekt u tijeku kojeg radimo sa turističkom zajednicom Kvarnera, Edu Kvarner, gdje radimo edukacije za iznajmljivače, koji su online, po 200-300 iznajmljivača bude u jednom setu, u jednom modulu edukacija, tako da evo i tu smo prisutni. Naravno, radimo jako puno stručnih projekata, što za hotelske kompanije, što za turističke zajednice, Hrvatsku gospodarsku komoru. Činjenica evo ga, radimo već godinu i nešto na strategiji razvoja održivog turizma Hrvatske do 2030. godine, gdje smo glavni konzultanti Ministarstva turizma i sporta, a evo strategija je upravo, čini mi se, prošli tjedan usvojena većinom glasova u Saboru. Tako da, evo, i to područje također aktivno pokrivamo. Evo, prodekanice, možda biste izdvojili evo neki od važnih projekata, a zbilje ih je mnogo, evo, koji će možda obilježiti sljedeću godinu. Ma ima ih stvarno puno, pa je nezahvalno izdvajati neki, jer ako ne spomenem znanost, će reći onda i znanosti nisi spomenula znanstvene, onda međunarodne, pa studentske, tako da je teško, ali evo, još bi samo možda, što je studentima jako važno, a i našem gospodarstvu, da zbilje aktivno radimo i kroz Centar za karijere i stručnu praksu, da se tu trudimo raznim radionicama i predavanjima oživiti i dati našim studentima ne samo ova teorijska znanja, nego neke vještine koje su potrebne danas na tržištu rada i što poslodavci traže od raznih psiholoških, komunikacijskih, emocionalne inteligencija, znači ono za što nismo mi, tako reći, osposobljeni, ali trudimo se evo da studenti budu ispred svog vremena. Evo, kroz zbilja puno projekata i studenti vole kad mi angažiramo naše bivše studente, članove alumni zajednice, da se onda oni stvarno uvjere, pa i taj student je tu studirao, a sad je uspješan, poslovan, poduzetnik ili u turizmu ili u nekom drugom sektoru. Tako da nekako najbolji feedback studenti daju. Iskustvo iz prve ruke. Oni su zapravo... Naši alumni su ponosni kad mogu predstaviti svoju karijeru našim studentima, onda studenti vide neki uzor u njima i neku motivaciju dobiju za dalje raditi. Ali evo, ja ću samo možda kratko još se nadopuniti ono što smo također radili u okviru Centra za karijere. Imali smo, ne znam, tjedan poduzetništva, pa smo dovodili naše alumnije poduzetnike koji su onda pričali što to znači biti poduzetnik u turizmu i ugostiteljstvu. Pa smo imali tjedan kampova, sad pripremamo tjedan nautičkog turizma. Dakle, pokušavamo i neke specifične oblike turizma onda još bliži detaljnije studentima. Sve su to zapravo aktivnosti koje mi izvan studijskog programa radimo, pripremamo i radimo sa studentima i studenti uistinu to cijene i posjećuju to i valoriziraju onda to naravno kroz nekakvu buduću karijeru, jer ono što pokušavamo je tijekom studija zapravo da studenti same shvate u kojem području oni sebe u budućnosti vide. I da kad završe studije da znaju da li žele ići u području, ne znam, marketinga, prodaje, hoteljerstva, generalno, dakle, koji je to dio gdje oni sebe vide i gdje će onda aplicirati za posao. Evo, tako da se tu trudimo. Onda ćemo pitati Luku gdje se vidi, u kojem području i u kojem gradu. Ostajete li u Opatiji? Pa, apsolutno, ako posao i životni standard mi dopusti to. Vidim se u održivosti, prvenstveno to je nešto što ja studiram i apsolutno me zanima ta budućnost, te inovacije, taj bolji život za sve nas. Tako da, to je, apsolutno želim ostati u Hrvatskoj, pokušati pomoći Hrvatskoj da idemo ka tome, sudeći da održivi razvoj nije najzastupljeniji. Ali na ovom području se pokazuje, ja sam osobno iz područja Splita, tamo baš i nije nešto primjer, ali apsolutno sa profesorima i edukacijama pustim koje imamo, sa pustim certifikacijama koje možemo dobiti i smatram da se može apsolutno razviti u nešto više i da nas, puno studenata, može stvoriti nekakav veći životni standard za sav ovaj prostor ovdje i za sve nas.
Evo, do tada ja vam želim ovo uspješno vođenje studentskog zbora, evo da budete dobar predvodnik vašim kolegama sa fakulteta. Naravno, upravi puno sreće u svim projektima. Hvala. Zahvaljujem što ste došli u našu učionicu. Evo i lijepi pozdrav vam do neke druge prilike. Hvala i želimo svim gledateljima zaželiti sve najbolje u 23. godini. Sretan Božić. Hvala lijepa što ste nas imali. Sretan Božić i sretni blagdani. Hvala vam na pozivu još jednom i pozivamo svih da nas posjete na fakultetu i da vide i tu našu zelenu učionicu i ostale aktivnosti i projekte koje radimo. Evo, svi su dobrodošli. Hvala vam još jednom. Hvala. A u samom središtu grada Rijeke za sve posjetitelje vrata je otvorio STEM laboratorij. Usmjeren je popularizaciji STEM područja i to kroz interaktivne stanice koje posjetitelje uvode u svijet kemije, biologije, fizike, matematike i raznih tehnologija. Na Riječkom korzu otvoren je STEM laboratorij. Novootvoreni prostor bit će na raspolaganju organizacijama, ustanovama i građanima koji žele zajednički raditi na popularizaciji STEM-a u lokalnoj zajednici. Laboratorij je namijenjen isključivo popularizaciji STEM-a za djecu, mlade, ali i građane. Tu imamo brojne izložke s područja tehnologije, znanosti, biologije, kemije, ima i matematike, jako puno. Svi postavi su u biti namijenjeni igranju i da kroz igranje upoznajemo neke od pojmova koji su nam, ajmo reći, svima bauk. Grad Rijeka osigurao je prostor, a uz ESF projekt STEMAJMO sudjelovao je u financiranju renovacije i opremanja. Praktički u centru grada na Korzu otvorili ovaj STEM laboratorij na 165 metara kvadratnih gradskog prostora koji naravno koristi Centar za tehničku kulturu. Čestitam još jedanput realizaciji ovoga projekta jer je on bitan i važan i u stvari daje jednu perspektivu širenja i po ostalim jedinicama lokalne samouprave. Većina izložaka u STEM laboratoriju napravljena je isključivo za ovaj projekt. Radi se o originalnim zadacima koji se ne mogu pronaći nigdje drugdje. TK je kontaktirao Fakultet za matematiku, znači mene, konkretno i Vedranu Mikulin Crković, da im pomognemo u stvari razmišljavanju izložaka koji će biti prezentirani ovdje u STEM labu i u samom STEM parku koji se može naći, koji se može vidjeti ispred osnovne škole Nikola Tesla. On će i prostorno i opremom i podrškom u stručnoj službi Centra tehničke kulture biti otvoren i za roditelje da dolaze uz najavu sa svojom djecom u prostor koji mogu i samostalno koristiti ili da dolaze u okviru radionica koje će udruge, škole organizirati. Imamo građane da se najave, da dođu sa svojom djecom i da zajedno malo istražuju STEM područje. Kalendarski gledajući, danas nam je stigla zima, a u Centar tehničke kulture Rijeka uskoro stiže i zimska škola koja i ovaj put donosi zanimljive aktivnosti i radionice za djecu koja u njima mogu uživati tijekom zimskih praznika. Što sve donosi zimska škola u kojoj nema ocjena, već samo čista zabava, reći će nam Ivana Rubeša iz Centra tehničke kulture Rijeka. Dobar vam večer. Dobar večer vama. Evo dakle, samo što nije počela ta zimska škola, evo kada završi ova redovna, evo zainteresirani mogu ponovno doći u Centar tehničke kulture na Škuljiću, evo i odabrati nešto za sebe. Evo kako ti zimski praznici ipak ne bi ispali dokoni. Tako je, da, evo škola ova je pri kraju, a kod nas kreće ova zabavnija varijanta preko praznika. Zimska škola u Centru tehničke kulture Rijeka trajat će od 27. prosinca do 5. siječnja i ponudit će 7 radionica za uzraste, znači imamo od 5 godina pa do 8. razreda osnovne, tako da zbilja je širok spektar i radionica i za svakoga je po nešto
što može pronaći i kako na taj način može bolje provesti zapravo svoje praznike. Evo, u stvari nekoliko je područja, umjetnost, robotika, informatičke radionice. Da, u prvom tjednu nas očekuju 4 radionice, znači radionica robotike, zatim radionica programiranja, radionica izrade novogodišnjeg scrapbooka i radionica grafičkog dizajna, dok je u drugom tjednu zimske škole radionica izrade lutkica od recikliranih materijala, zatim umjetničko animirana radionica i radionica izrade kalendara. Evo, pa možda da nekako krenemo redom, djeca koju zanimaju roboti. Za njih ste pripremili evo radionicu koja se zove Zvonili ste Milorde. Tako je. Iako možda ovi mlađi, možda tim mlađima ovaj naslov ne znači, ma asocira evo na poznatu seriju. Da, starijima će zasigurno značiti, a ove najmlađe će uvesti zapravo u svijet robotike na najjednostavniji mogući način. Znači, naši najmlađi će se poigrati zapravo s jednim drvenim robotom i zapravo otkriti cijeli taj svijet bez ikakve upotrebe kompjutera. Znači, ne treba njim praktički nikakvo predznanje. Za to mogu samo doći i kroz dobru zabavu ući u jedan posve novi svijet za njih koji ih može zainteresirati za buduća nekakva zanimanja i svoje karijere. Onda pretpostavljam da je za nešto malo stariji uzrast radionica za grebi za zabavu. Je, tako je. To je radionica za nešto starije, ali isto osnovno školce. To je radionica programiranja gdje će oni kroz u programu Scratch izrađivati nekakve svoje digitalne animacije i nekakve svoje ideje pretvarati u realizirati ih zapravo na neki digitalan način. I naravno u 2023. moramo ući sa čestitkama prigodnim. Tako je, da, radionica u 2023. Želim ti će ponuditi znači izradu klasičnih čestitki, ali zapravo kasnije i digitalnih. Te klasične će se digitalizirati pomoću znači nekakvih znanja iz grafičkog dizajna koji će polaznici naučiti i samim time izraditi svoje prve digitalne čestitke. A i kalendare. I kalendare, da. Također, evo, danas, u današnje vrijeme, vrlo je bitno reciklirati, čuvati okoliš. Što se sve od recikliranog materijala može napraviti u centru? U Centru tehničke kulture od recikliranih materijala ove godine izrađujemo znači novogodišnje scrapbookove. Za tu radionicu svih pozivamo da donesu od doma znači sve pakiranja od svojih božićnih poklona koje su otvorili netom prije. Slobodno neka ponesu na tu radionicu kako bi ih reciklirali i od toga izradili svoje scrapbookove. A zatim u drugom tjednu sa našim partnerima u drugom Rijeko će se od recikliranih materijala isto tako izrađivati i lutkice. Dva tjedna, dakle, čiste zabave, no, nažalost, mjesta su ograničena. Tako je. Mjesta, znači, prijave su otvorene do popunjenja grupa. Nije još puno mjesta ostalo, tako da pozivam svih koje je zainteresirala ova vijest da se požure na našu web stranicu www.ctk-rijeka.hr gdje mogu detaljno pročitati o svim radionicama, vidjeti točan raspored i ispuniti svoje prijavnice i evo pridružiti nam se u našoj zimskoj školi. Važno je istaknuti da su sve radionice besplatne. Tako je. Sve radionice su besplatne zahvaljujući našim donatorima, gradu Rijeci, Primorsko-goranskoj županiji kojima se evo ovim putem još jednom i zahvaljujem na dugogodišnjoj potpori u radu. Evo, kada gledamo godine unatrag, evo što biste rekli, evo mali Riječani, koliko su zainteresirani na ovakav način provesti praznike, evo bilo zimske, bilo proljetne, bilo ljetne? Pa interes je zapravo izuzetan i sve naše radionice kako se otvaraju, tako se zapravo i pune. Doslovno se zna desiti da su jedan dan popune radionice, tako da interes je velik, puno je zainteresiranih i ono što je najvažnije je da su djeca zadovoljna, da nešto novoga nauče, da steknu nova prijateljstva i da im se zapravo sviđa to i da rado dolaze kod nas u centar na bilo kakav tip radionica. Hoće li se sve radionice održavati na Školjiću? Hoće, tako je. Na Školjiću, u Centru tehničke kulture Rijeka, adresa je Školjić 6. Eto, vidimo se. Nadam se, u što većem broju.
Evo, hvala vam lijepa na dolasku u našu učionicu. Evo, nadam se da će se evo, naši gledatelji odazvati vašem pozivu, evo, da se uključe u zimsku školu. Hvala vama na pozivu. A sada nam slijedi naša rubrika Ja znam, u kojoj vam predstavljamo mladog i talentiranog filmaša Borjana Luketića, učenika osnovne škole Turnić i polaznika videoradionice u Domu mladih. Ja sam Borjan Luketić, idem u školu Turnić, sad ću napuniti 14 godina i bavim se snimanjem filmova. Počeo sam prije nekih 4 godine, snimao sam sa bratom neke filmove na mobitelu i onda me to me jako počelo zanimati i onda sam krenuo sam u taj dom mladih i kupio sam si kameru i dron i sad se bavim dosta profesionalno i idem i jako. Evo, koje filmove si do sad sve snimio? Snimao sam ih dosta, sad ih neću nabrati, ali sam ih, radio sam većinom filmove o putovanjima, radio sam i filmove sa glumcima, svakakve. Ali većinom radim filmove kad negdje putujem pa snimam gradove i gdje idem. Kao neki vlogovi, tako nešto. Evo, tvoj zadnji film je završio i na jednom festivalu. O čemu se radi? Film sam snimao kad sam išao u Belgiju, u Bruxelles. I završio je na reviji filmskog stvaralaštva na Lošinju. I tamo se prikazivo u kinu. Evo, gdje možemo pronaći tvoje filmove? Imaš društvene mreže? Imam na YouTube-u, tamo većinom objavljujem. I YouTube kanal mi se zove Bolo Films. Evo, ima li nešto novo u planu ili nešto već u tijeku što snimaš? Pa sad radim Maltu jer smo bili nedavno ja i moji roditelji na putovanju i vjerojatno ću sad raditi još sa susjedima, sa glumcima, neki igrani film.
Evo, hvala mladome Borjanu koji nas je na trenutak odveo u Brisel. A prije odlaska na zimske praznike, učenici s područja općine Viškovo svakako će spremno dočekati Božić. Čestitke, prigodne ukrase i poklone već su izradili na jednoj od božićnih radionica. Nasmijana dječja lica preplavila su Dom kulture gdje su njihove vrijedne ruke u sklopu radionice izrađivale božićne čestitke i ukrase. Meni je ovdje jako lijepo bilo i željela bi da se onako to više održava tokom adventa. Radila sam čestitke, ovako nešto tipa ovog, ukrase za bor i kao male adventske vijence. Izradila sam rukavice, izradili smo čestitke, jako puno njih, one i sa mažaretkinja za dom i za drugu djecu i meni je jako lijepo ovdje. Radili smo borove od šiška, čestitke, jaslice koje je htio, bojali smo kao kuglice i svašta. Ja sam napravila čestitku, napravila sam od šešera, šešer sam okrasila i napravila sam zvijezdicu. Ja sam izrađivala ukrase za bor i čestitku. Čestitke ćemo poklanjati prijateljima, a ukrase za bor ću staviti na bor. Radio sam, obojao sam figuricu, radio sam čovjeka nekog i poklonit ću mami. Jašliće, obojao sam zvijezdu i sad trenutno pokušavam napraviti bor. Dječica su nakon radionice ukrase koje su izrađivala mogla ponijeti svojim kućama, a evo kome će ih i pokloniti. Jaslice vjerovatno baki i didi i sve to veoma baki i didi. Sve baki i didi? Da. Zašto baš njima, voliš ih najviše? Da, i dosta su u Dalmaciji su, pa su daleko. Poklonit ću ih mami, tati ili djedi baki. Voljela bih to pokloniti Noniću jer on jako onako je umjetnički tip i onda ja mislim da bi bio oduševljen da mu to dam. Dolazi mi rodbina iz Italije i Slovenije pa ću njima pokloniti. Mislila sam pokloniti možda jednu moju prijateljici. Djeca su ukrase izrađivala u sklopu vesele božićne radionice organizirane od strane turističke zajednice općine Viškovo, a tema radionice bili su božićni ukrasi. To su djeca radili na drvenim predlošcima, u obliku kuglica, zvijezdica, borića, farbali su te drvene kuglice akrilnim bojama, poslije su malo to začinili štrasom i šljokicama i nekim pomponićima, a nakon toga su radili od drvenih letvica zvijezdice, neki su radili i čestitke. Osim radionice održao se i božićni sajam. Na našem božićnom sajmu izlagali su naše udruge i dječji vrtići koji su izradili ukrase. Te evo, bilo nam je u planu nekako to napraviti u većem obujmu, međutim vidjeli ste i sami da je kiša i da evo i sad pomalo pada, tako da nadam se da će popodne biti puno bolje i da ćemo makar pobijediti. Na oduševljenje onih najmlađih Viškovo je unatoč lošem vremenu posjetio i djed Božićnjak, a općina Viškovo poklonila je prigodne darove za dječje vrtiće sa područja Viškova. Učenici osnovne škole Kantrida proveli su sportski dan u dvorani Zamet, gdje je ujedno održana prezentacija europskog projekta EU on the Move. Riječ je o europskoj inačici projekta ReMove, kojega Riječki sportski savez već nekoliko godina uspješno provodi u nižim razredima osnovnih škola na području grada Rijeke, a sada se taj isti projekt u svojoj europskoj verziji provodi uspješno u čak 7 zemalja. Učenici od 1. do 4. razreda osnovne škole Kantrida u dvorani Zamet okušali su se u raznim sportovima. Meni je danas jako fora. Za sad sam probala samo tamo rukomet. Mislim provati rukomet, a kung fu mi se za sad najviše sviđa. Na taj način predstavljan je europski projekt EU on the Move. Riječ je o europskoj inačici projekta ReMove,
koji se već godinama provodi u riječkim osnovnim školama. Ideja je, što mi je izuzetno drago, je krenula iz Rijeke. Znači, bilo nam je cilj da sve sportove koji su dostupni u našem gradu prezentiramo i napravimo dostupnim našoj djeci u osnovnim školama. Projekt je jako dobro zaživio. Remove, prepoznati od strane Europske komisije, se posljednje dvije godine uspješno provodi u 7 europskih zemalja. Danas biti i završena konferencija tog projekta gdje se naši partneri iz Italije, Slovenije, Bosne i Hercegovine, Turske i Portugala upoznaju sa onim kako to mi radimo. Mi smo jako sretni da smo imali priliku da budemo u ovom projektu već dvije godine i evo završavamo s ovom konferencijom ovdje. Jako sretni da smo imali priliku da radimo s malom djecom, da ih učimo sportske aktivnosti, odnosno da pokažemo i njima i njihovim nasljedima koliko je bitan zdrav život. Cilj projekta je uključiti djecu u sport, ali i promicati zdrav život. U osnovnoj školi Kantrida svi učenici se rado odazivaju ovom projektu iz razloga što se on odvija tijekom njihovog slobodnog vremena, dakle unutar cjelodnevne nastave, kada su djeca u školama, njihovi roditelji nemaju potrebe nakon škole voditi ih na sportske aktivnosti. Na prezentaciji sportova u dvorani Zamet prepoznati su i novi talenti. Mi sportaši i treneri smo stalno u potrazi za talentima. Danas je teško naći pravog talenta, ali mi ga prepoznajemo odmah u startu. Kada dijete ponovi određene tehnike koje se moraju vježbavati po nekoliko mjeseci do godinu dana, a on ih ponovi odmah i napravi odmah identično onome kako treba, to je talent. Prvo sam počeo trenirati karate ovdje tu prvi put. I onda su rekli da imam talent. Djelatnici Županijskog nastavnog zavoda za javno zdravstvo učenicima su održali prezentaciju o zdravoj prehrani. Gotovo petina svjetskog stanovništva pogođena je siromaštvom koje najteže posljedice ostavlja najčešće na djeci. Kako prekinuti začarani krug siromaštva i pružiti djeci jednake prilike, bio je naziv skupa koji je nedavno održan u Rijeci. Siromaštvo je vodeći svjetski problem koji sve više pogađa i zemlje Europske unije. Održava se na svakoga, no prvenstveno na djecu. Na stručnom skupu, kako prekinuti začarani krug siromaštva i pružiti djeci jednake prilike, brojni su stručnjaci progovorili o toj temi. Siromaštvo utječe na kognitivni, na socioemocionalni razvoj djeteta, isto tako utječe na uspjeh u školovanju, isto tako utječe i na zdravlje, na sve oblike fizičkog, mentalnog zdravlja djeteta, kvalitetu obroka, odnosno prehrane djeteta, znači na svim segmentima života djeteta. Važnost prehrane kod djece već je prepoznata kroz inicijativu Pravo svakog djeteta na školski obrok. Od sljedećeg polugodišta djeca u osnovnoj školi će imati pravo na školski obrok, a to je rezultat 2,5 godine zagovaranja ovog prava i nastojanja da se sustav prehrane promijeni. Ipak, cilj ovog skupa je pronaći alate za prevenciju siromaštva, razbijanje začaranog kruga socijalne ugroženosti. Znači, trebalo bi spriječiti prenošenje siromaštva iz generacije u generaciju. A kao najbolji način da se to postigne, vidimo upravo obrazovanje. Da bi se ovaj cilj postigao, potrebna je podrška sustava, stoga se sudionici skupa nadaju da će lokalna i državna razina prepoznati njihove napore. Mi smo još jednu učionicu priveli kraju. Ekipa učionice kanala RI želi vam sretan i blagoslovljen Božić. Budite dobri i sretni i naravno i dalje pratite našu učionicu. Doviđenja.